Dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje obilježen je u Crikvenici već tradicionalnom bakljadom udruge Vavik Vjerna Kirija na vijaduktu. Crikvenicu je tako obasio crveni plamen. Održan je i svečani mimohod. Grad Crikvenica stvarno poštuje žrtve Vukovara kao i sve druge žrtve koje su pale za domovinu. Mi smo nekako vezani za Vukovar. Tu smo imali puno izbjeglica u vrijeme rata. Evo i ova ulica se zove Vukovarska ulica. Svake godine obilježavamo taj dan sa bakljadom na mostu i paljenjem svijeća. Mimohod je krenuo iz Vukovarske ulice sve do spomenika vječnog plamena gdje su se položili vijenci i zapalile svijeće. U ovu noć kad smo se skupili sa svijećama koje nosimo u svojim rukama, sjećamo se svi oni koji su dali svoj život da bi mi ovaj trenutak mogli imati zajedno, da bi mogli živjeti u slobodnoj Hrvatskoj. Neki su nakon rata svoj novi dom pronašli u Crikvenici, ali sjećanja ne blijede. Iskreno da kažem, ja bi se sutra vratila. Moram, ali jednostavno život ide dalje. Znači, stvorila sam se život u Crikvenici. Ovi dani su posebno tužni i ne znam šta bi vam rekla. Mislim, inače nama Vukovarcima, verovatno svima, to puno znači. Evo, ako ćete, možda je dovoljno ovo što piše na majici. Suosjećanje su pronašli svi kao i posebno mjesto u srcu. Pa prvi put mi je ovdje da gledam bakljadu, a što se tiče Vukovara, to je ipak nešto malo u srcu je. Lijepo je sve to za vidjeti i za osjetiti. Evo, šta za vas nekako osobno predstavlja? Pa za osobno predstavlja, ja sam sam bio u Domovinskom ratu, tako da ipak je neki osjećaj prema tomu svemu. Za neke su ovi dani posebno teški, a samim time i emocije izlaze na površinu. Ja sam rođen u Vukovaru, odrastao sam u Vukovaru i nažalost sam, sticajem okolnosti, takva kakva je bila, morao izaći iz Vukovara. Bio sam do kraja u Vukovaru i završio sam u srpskom logoru u Sremskoj Mitrovici. Bio sam 4 mjeseca i tako kad dođe ovaj dan, svima nama je jako teško. Svi se slažu kako sjećanja na te ratne dane trebaju ostati, što je nažalost sve teže. Sudionik sam svih dosadašnjih obilježavanja, stradavanja Vukovara i Škabrnje i svaki put nas je sve manje i manje, što mene posebno kao branitelja boli. Međutim, očito je to jedan trend koji mi, koji smo još uvijek živi, zdravi, moramo pokušati zaustaviti, odnosno probuditi nekakav entuzijazam kod mlađih generacija da nastave tekovine. Svim poginulima odala se počast minutom šutnje te molitvo s posebnim naglaskom na postignutu slobodu i ljubav.